Mi za ovaj slučaj znamo 15-20 dana. I mislili smo da ćemo se njime baviti na miru, bez potrebe sazivanja ove preskonferencije. Međutim, duljina bavljanja toga i očito cirkuliranje dopisa koje je porodica sahranjenog pokojnika na mjesnom groblju u Poljicima dobila, to cirkuliranje je omogućilo da dospije i u medije, najprije u susjednoj Srbiji, a onda i ovdje kod nas u Hrvatskoj. Prvo što bih htio reći jeste da je riječ o izoliranju, da je riječ o jedinstvenom slučaju, kao što je rekao Boris ili Dragana. I reći ćemo da je za sada riječ o usamljenom slučaju. I da ovakvih slučajeva do sada u Republici Hrvatskoj nismo imali. Da netko sa službenog naslova osporava pravo obitelji, porodici, pokojnika da ga sahrani u skladu sa onim što je zajamčeno Ustavom ove zemlje, a to je sloboda u jeziku, pismu i vjeroispovijesti. Ovaj pokojnik je sahranjen po pravoslavnom obredu Srpske pravoslavne crkve. Srpska pravoslavna crkva ćirilično pismo ima kao svoje službeno pismo. Srpska pravoslavna crkva ima ugovor sa Republikom Hrvatskom kojoj jamči slobodu djelovanja, koje uključuje i slobodu obreda i na jeziku kojim se obavlja i na pismu kojim se piše. Rečeni, a neimenovani direktor komunalnog poduzeća, inače po nizu osnova meni dragih vrsi, je očito bio rukovođen namjerom u kojoj je očit manjak znanja i poznavanja zakonskih propisa u Republici Hrvatskoj, a prisutan višak uvjerenja i loših osjećaja i loših namjera. Koji loši osjećaj i loše namjere su obilježili jedno razdoblje našeg političkog života, a riječ je o razdoblju od 2014. pa do 2018. 2020. iz kojega smo se jedva izvukli. I u koje nas ovaj pojedinačni slučaj želi vratiti. I to na kojem mjestu? Na mjestu mira pokojnika. Dakle, pozivajući se na neke od zakonskih akata i ustavnih odredbi Republike Hrvatske na pogrešan način, pogrešno ih tumačeći, rečeni direktor komunalnog poduzeća Vrsi se usmjerio na zakonsku stramputicu koja ga vodi u smjeru kršenja drugih zakona. Dakle, kršenja zakona na koje se poziva i Ustava na koje se poziva, ali istovremeno i na potencijalnu stramputicu ugrožavanja mira pokojnika, za što je zakonski zaprečena kazna.
za zakonskog onemogućavanja ravnopravnog, ravnopravne vjeroispovijesti. I istovremeno zakonske stranputice govora mržnje. Jer ćirilicu proglašava neprijateljskim pismom, kojem pismu je u nizu zakonodavnih akata zajamčena ravnopravnost i zaštita. Inicijativa za donošenje zakona o hrvatskom jeziku već u svojim prvim uvodnim člancima govori o tome da Hrvatska, hrvatski narod ima tri pisma. Ovim redom ću ih po sjećanju nabrajati: glagoljično, latiničnu, glagoljicu, latinicu i bosančicu. A bosančica je samo drugo ime za jednu verziju ćiriličnog pisma koja se govorila, napisala na prostoru Bosne i Hercegovine, današnje i današnje Republike Hrvatske, naročito njezinih južnih dalmatinskih krajeva. U tom smislu, dakle, riječ je s jedne strane o neukosti, a s druge strane riječ je o višku uvjerenja loših, namjera također loših. I smjera kojim je čovjek krenuo, a koji mu zapravo nitko nije rekao da ga mogu dovesti i da je opako već krenuo u smjer protuzakonitog djelovanja, zbog kojeg bi, ukoliko bi nastavio, mogao biti sankcioniran. To je ono što bih htio reći. Htio bih završiti s time da kažem da, budući da je riječ o pojedinačnom slučaju, ali jedinstvenom zato što dolazi od strane službene osobe, da trebamo učiniti sve da ljudi u općini Vrsi, naročito u mjestu Poljica i cijelom području Zadarskog zaleđa, koje je etnički mješovito bilo i danas je, što se vidi u ostalom i po prezimenu dotičnog gospodina, čije prezime je nastalo od nadimka ili od imena Kojo, kao hipokoristik Kojić, i koje nose pripadnici i hrvatskog i srpskog naroda, i koje ne predstavlja nikome problem i nikome teškoću. Kao što nikome problem i nikome teškoću u nizu hrvatskih sela i gradova ne predstavlja činjenica da odlaze na groblje, sahranjuju svoje pokojnike, uključujući i grad Vukovar, na kojem se nalaze i latinična i ćirilična ni natpisi na nadgrobnim spomenicima. S pijetetom sam nekoliko puta prolazio gradskim grobljem Vukovara. I da je nakon silnih strahota koje su doživjeli građani Vukovara, pokojnici počivaju u miru pod nadgrobnim pločama koje su ispisane različitim jezicima i različitim pismima. Koji je Bog, bio rečenom Kojiću, da u izjave za medije bude toliko slobodan i da kaže da ćirilica predstavlja neprijateljsko pismo, da
oni koji žele sahranjivati pod tim pismom svoje pokojnike, neka idu u Božju mater. Pitanje je koliko je osoba takve sposobnosti zapravo u stanju obavljati dužnost koja je službena i na kojoj se donose službene odluke. I donose službeni dopisi, zaključci, krupno je pitanje. Hvala vam. Možete malo glasnije? Možete je naći na portalu Novosti od sinoć. Dana je novinarki Novosti i može se tamo pročitati. Nije jedina. Ova je najosebujnija. Spomenik Šoškočaninu nije na Vukovarskom groblju, nego na mjesnom, nego na mjesnom groblju. To je sličan argument koji koristi gospodin Kojić. Kako je Pa on se poziva na taj slučaj, pa ga dovodi u vezu sa ovim grobljem i ovim nedužnim ljudima u policijima. Pa ne, ja ovo uopće ne bi dovodila u vezu jednu drugu, ja samo... Pa doveli ste. Doveli ste u ovom kontekstu. Pa spomenuo sam Vukovar zato što je Vukovar bolno mjesto za mene, kao i za svakog moralnu osobu i mjesto gdje je sačuvan taj mir pokojnika. Što se tiče Šoškočanina, njegova grobnica u kojoj je njegovo tijelo nije odavno, jer je prenešena u Srbiju, je u vlasništvu Srpske pravoslavne crkve. Nije više ni u vlasništvu porodice Šoškočanin, koliko znamo. Nije u vlasništvu općine, nije u vlasništvu Republike Hrvatske, a najmanje je u vlasništvu nas ovdje koje pitate u vezi sa tim pitanjem. Dakle, Šoškočanin je svoju cijenu platio za to što je učinio. Njegova porodica mu je podigla spomen obilježje u kojima on ne počiva. To je potrebno raščistiti sa onim ko je vlasnik toga. A riječ je o Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Zašto je vama potrebno da u ovom slučaju uvodite priču o Šoškočaninu? Ja to, naravno, ne razumijem sasvim. Mislim da nije pošteno prema ljudima koji su sahranjeni u poljicima i članovi porodice koji se suočavaju s time. Koji rata nisu okusili i koji bi trebali nakon 30 godina imati mira kad je posrijedi odnos prema pokojnicima. Ako mi možete razumjeti. Ne znam i ne dovodim, ali vi ste spomenuli Vukovar i spomenuli ste i tamo mir, a u Vojvom selu taj spomenik i taj pomogolenje ljudi mogu se ne vjeti. Čisto samo iz tog razloga vidjeli, vi ste mi dali. Ja sam vam odgovorio na to pitanje. Ok, ja sam pojasnila da što pitala, da mi ste mi ne znali. Ništa neobično. Navikli smo u zadnjih 30 godina na takva pitanja. Riječ je zapravo o načelnom pitanju, jer i članak zakona o grobljima kaže da nadležni
napisi ne smiju vjeriti ničije nacionalne vijeste, moralne osjećaje, pa razumijete da to ovoga, se može dovesti isto u kontekstu ove cijele priče. Da, naravno, mogao bih u tom slučaju reći da postoji čitav niz stvari koje vrijeđaju nacionalne osjećaje pripadnika srpske nacionalnosti u Republici Hrvatskoj. Na različite načine i na raznim mjestima. Ne idemo po grobljima i ne provjeravamo to. Ponekad nešto kažemo kad se to dogodi u javnosti. Kad izađe u medijima, na koje niko ne reagira. Što se tiče ovoga, rekao sam vam koja adresa. I provjera toga da li je sadržaj koji je tamo napisan nešto što treba ukloniti. Ponovit ću još jednom. Ni vaše pitanje nije pošteno u odnosu prema ovom slučaju. A nije ni prema nama, jer je to još jedan od načina kako nam želite začepiti usta. U stvari u kojoj mi ni luk jeli, ni luk mirisali, u kojoj se samo produžava spirala osvete i traži način kako da se produži. Ako me možete razumjeti, ako ne možete, živjet ću dok budem živio i dalje u skladu sa tom spiralom.